Zagrebačkog pravnog fakulteta u Osječkom centru za inkluziju tijekom dana primalo je građane kojima je bila potrebna pravna pomoć. Njihove su probleme saslušali i zapisali, ponudili im besplatne pravne savjete te ih uputili na institucije koje im mogu pomoći. Rad pravne klinike u Zagrebu pokazao se potrebnim, pa je proširenje na ostale gradove bio logičan slijed. Pa u Zagrebu mi djelujemo već 2,5 godine i odaziv je dosta velik, kako građana, tako i studenata koji se sve više i više prijavljuju, otvaraju se i nove grupe. U Osijeku smo prvi puta, vidjet ćemo kakav će odaziv biti danas, koliko ćemo slučajeva zaprimiti, pa ćemo se onda opet odazvati svakako. Dosadašnja praksa pokazala je kako građane zanimaju sva pravna područja, od radnog zakonodavstva, obiteljskog prava, građanskog, kaznenog do pravnih grana. Najviše predmete koje primamo u zadnje vrijeme su predmeti iz radnog prava, nezakoniti otkazi, neisplata otpremnine i tome slično, je predmeti vezani za zemljišne knjige, stanarsko pravo i tome slično, a nakon toga možda imamo pitanja prebivalište, boravištem i tako dalje. Hoće li ovi studenti ponovno doći u Osijek, još se ne zna, no građani kažu mogu potražiti u Zagrebu, a za savjet se mogu obratiti i putem internetske stranice pravne klinike.